Moje ime je Jelena Višić, ja sam sociološkinja, magistrirala sam u brojnim studijama i jedna sam od osnivačica BFM-a, Festivala feminističke kulture i akcije. Kako i kada ste došli na ideju da organizirate prvi BFM festival? Taj nekako ideja nastala 2009. godine u bašti rektorata Beogradskog univerziteta. Sjedile smo Kristina Vasholm i Mirjana Mirosavljević-Bobić, naša prijateljica iz rekonstrukcije Ženski fond, i razmišljale smo o kontinuitetu feminističkih politika u Srbiji, regionu, kako su nas gradile, ali kako je možda vrijeme da otvorimo neki naš novi prostor, prostor kritičke misli, kritičke akcije, ali koji će biti dovoljno uzbudljiv i dovoljno duhovit da može da se otvori za neke nove generacije feminista i feminista. Koliko se BFM od tada promijenio? Ne postoje sad konkretni indikatori. Broj posjetiteljki i posjetioca iz godine u godinu raste. To je jedna potpuno nova generacija mladih lica i to je nekako ono što nas čini zapravo najzadovoljnijim. Mi smo na ovom mjestu uspjeli da okupimo i sve one žene koje su kreirale i prosto intervenisale u polju savremene srbijanske stvarnosti, mijenjale je na bolje, ali vidim i tu jednu novu generaciju, što mi je bilo vrlo važno, jer BFM je prosto nekako kao paradigmu svog rada postavio tu ideju o djelovanju koje jeste stalno promišljanje. Meni se čini da je ovdje jedna nova generacija koja promišlja zajedno sa nekom generacijom koja je mijenjala i unapređivala ovu stvarnost u kojoj živimo. Također, sadržaj je svake godine intenzivniji i nekako on raste u jednoj razmjeni i transferu znanja između srbijanskih feminiskinja, feminiskinja koje dolaze iz Švedske. Ne zaboravimo da ovaj festival inače nastao u saradnji srbijanskih i švedskih feminiskinja, ali naravno on je podržan našim prijateljicama i saborkinjama iz regiona. Ja ću svakako navesti Vox Femine, koji je nekako bio ne samo naša inspiracija, nego sad zaista osjećam jedno duboko savezništvo među nama. Ono što je također važno za BFM politiku je da smo mi pokušale da u ovom jednom prostoru feminističkog vrenja, kako ja volim često da kažem, napravimo te nove zajednice feminističke i da zajedno sa tim, mi živimo u istom regionu, dijelimo gotovo iste kontekste, suočavamo se sa istim problemima i vrlo je važno da se grupišemo zajedno i da zajedno kreiramo nove strategije borbe protiv neokonzervativizma i neofašizma koji nekako boji našu svakodnevnicu. Možete li nam dati primjere nekih pozitivnih praksi koje se bave rodnom ravnopravnošću u Srbiji? Da bih dala pozitivno, vjerojatno moram da uradim jedan kontekstualni prevod. Srbija danas je društvo koje je izloženo dubokoj retradicionalizaciji i naravno da se ta retradicionalizacija reflektuje i na živote pojedinačnih žena. Bilježimo veliki porast nasilja nad ženama, uticaj crkve, smanjene plate, lošije obrazovne izbore koje onda žene pozicioniraju na lošijim pozicijama u okviru tržišta rada, ali nekako meni se čini da ti ženski glasovi, bez obzira na sve marginalizacije i brisanja iz medijskog i javnog diskursa, nisu se predali i da je nekako uvijek taj ženski poklič bio zapravo no pasaran. Tako da imamo važan i vitalan feministički pokret koji uvijek hrabro reaguje na sve pojave negativne društvo koje se ne reflektuju samo na živote žena, nego na sve negativne pojave koje se tiču svih marginalizovanih grupa. Ja moram da kažem da institucije nikad nisu ni bile polje djelovanja feminiskinja u Srbiji, tako da nekako ta jedna nezavisna scena je radila i djelovala sve ove godine. Ja ću istaći rad Centra za ženske studije, rekonstrukcije, Ženski fond, Autonomnog ženskog centra, još puno ženskih grupa koje djeluju diljem cijele Srbije i zajedno intervenišu u tim kontekstima i pokušavaju ne samo da unaprijede poziciju žena, nego poziciju svih marginalizovanih grupa. I naravno reću na kraju da je to BFM feministički kulturni centar i ja duboko vjerujem u taj proces obrazovanja i da je znanje početak proizvodnje promjene za svako društvo, a dok možemo da djelujemo i da mislimo, zapravo imamo jednu vrstu političke privilegije promjene.